Dobriđan. Evo ga Crno more. Sunčev breg, Nesebar, Bulgarija. Vidi talasa. Ja ono reku u nekim tamo snimcima, ovo more je puno manje slanije u odnosu na Jadran. Reku neko ovo bude reportaža. Ovo je sve pjesak. Ljepota. Lijepo se kupa. To bez govora. Odnosno bez pogovora. Ali evo ne znam otkud talasi, jer ovdje ni kiše, ni vjetra, ali evo sad se pojavilo neka nam onaj. Nek znamo i za to. Ali ćemo malo sjediti, hajde. Ovdje ima rupa, ako nestanem iz sa ovaj grana, znači da se upu u rupu. A ne bi volio da se to dogodi, a može ovako. Evo me u rupi. Aj sad iz rupi, neću dalje. Dakle, ovo stvarno je rijetkost, a je lijepo je za vidjeti i uživati. Temperatura samo takva. Eto, baš lutajući reporter iz Crnog mora izvještava stanje dobro, sve pod kontrolom. Ja sam se otjeo od kontrole davnih dana. Možemo na pivu.